ime Otca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Gospodin s vama. I Duha tvoj. Braćo i sestre, evo kod vas sam prvi puta. Staze su uske, visoke i uz pomoć vas došao sam ovdje, evo, u staru crkvu. Preko 600 i koliko godina staru, čujem, za 2 godine slavite 650, ako sam dobro čuo. A plodovi su tu na oltaru, grozdje, zatim klasje, a to ono što krasi oltar, to je kruh i vino koje mi ovdje prikazujemo našem nebeskom Ocu, gdje je Isus izgovorio: nad kruhom ovo je moje tijelo, a nad vinom ovo je moja krv. Danas ćemo slušati o tome sluzi Izaju proroka, zatim djela. Treba djelima pokazati tko smo i što smo iz poslanice Jakova apostola, a djela su, evo, ova vaša crkva, vaših starih plodi, evo ove male djevce koje imate u naručju, i ova pjesma kojom ste pozdravili blažu djevicu Mariju, dakle vjera bez djela je ništa, a Isus pita učenike: a vi što vi kažete tko sam ja? Evo, vi ste odgovorili kroz ova stoljeća, otkad je ova crkva, Isus Krist je Bog u koga treba vjerovati. Ako nismo bili dobri jedni prema drugima, pokajmo se za svoje propuste i grijehe. Ispovjedam se Bogu svemogućemu i vama, braćo, da sagriješim vrlo mnogo, mišlju, riječju, djelom i propustom. Moj grijeh, moj grijeh, moj veliki grijeh. Zato molim blaženu Mariju, vas za djelicu, sve anđele i svete i vas, braćo, da se molite za me Gospodinu Bogu našem. Smilovao nam se svemogući Bog, otpustio nam grijehe naše i priveo nas u život vječni. Amen. Thank you.
stvoritelju i sve držitelju, daj da ti služimo svim srcem, te iskusimo darove tvoje ljubavi, po gospodinu našem Isusu Kristu, sinu tvome, koji s tobom živi i kralju jedinstvu duha svetoga, Bog posve vijeke vjekova. Misna nakana je za pokojne obitelji Andreja Žmirek. Čitanje knjige proroka Izaije. Gospodin Bog uho mi otvori, ja se ne protivnih niti uzmicah. Leđa podmetuh onima što me udarahu, a obraz onima što mi bradu čupahu. I lica svojega ne zaklonih od pogrda ni od pljuvanja. Gospodin Bog mi pomaže, zato se neću smesti. Zato učinih svoj obraz ko kremen i znam da se neću postidjeti. Blizu je onaj koji mi pravo daje, tko će nasud sa mnom, nek se suoči sa mnom. Tko je protivnik moj u parnici, nek mi se približi. Gle, Gospodin mi pomaže, tko će me osuditi. Riječ je Gospodnja. Gospodina, jer čuje vapaj molitve moje, uho svoje prignu k meni u dan u kojega zazvah. Ta smrti sapeše me, stegoše me zamke podzemlja, snašla me muka i tjeskoba. Tada zazvah ime Gospodnje, Gospodine, spasi život moj. Dobrostiv je Gospodin i pravedan, pun sućuti je Bog naš. Gospodin čuva bezazlene, u nevolji bijah, On me izbavi. Smrti izbavi, oči moje od suza, noge od pada. Hodit ću pred licem Gospodnjim u zemlji živi. Čitanje poslanice svetog Jakova apostola. Što koristi, braćo, ako tko rekne da ima vjeru, a dijela nema? Može li ga vjera spasiti? Ako su koji brat i sestra goli i bez hrane svagdanje, pa im kogod od vas rekne, hajdete u miru, grijte se i sitite, a ne dadnete im što im je potrebno za tijelo, koja korist? Tako i vjera. Ako nema dijela, mrtva je u sebi. Inače, mogao bi tko reći, ti imaš vjeru, a ja imam djela. Pokaži mi svoju vjeru bez djela, a ja ću tebi djelima pokazati svoju vjeru. Riječ je Gospodnja. Suck.
se i čim ponosi osim križem gospodina našega Isusa Krista, po kojemu je meni svijet raspet, a ja svijetu. Čitanje Svetog Evanđelja po Marku. Slava tebi, Gospodine. U ono vrijeme kad Isus krenu i njegovi učenici u sela Cezare Filipove, putem on upita učenike: što govore ljudi tko sam ja? Oni mu rekoše: da si Ivan Krstitelj, drugi da si Ilija, treći opet da si neki od proroka. A on ih upita: a vi što vi kažete tko sam ja? Petar prihvati reče: ti si pomazanik, Krist, i zaprijeti im da nikomu ne kazuju o njemu. I poče i poučavati kako sin čovječi treba da mnogo pretrpi, da ga starješine i glavari svećenički i pismoznanci odbace, da bude ubijen i treći dan da uskrsne. Otvoreno im to govoraše, Petar ga uze u stranu i poče odvraćati. On se okrenu, pogleda svoje učenike, pa zaprijeti Petru: nosi se od mene, Sotono, jer ti nije na pameti što je Božije nego što je ljudsko. Tada dozva narod i učenike, pa im reče: hoće li tko za mnom, neka se odrekne samoga sebe, neka uzme svoj križ i neka ide za mnom. Tko hoće život svoj spasiti, izgubit će ga, a tko izgubi život svoj poradi mene i evanđelja, spasit će ga. Riječ je Gospodnja. Slava tebi, Hriste. Braćo i sestre, ovo prvo čitanje iz Izaije proroka govori o sluzi Božjemu koji leđa podmetnuh onima što me udarahu, a obraze onima što mi bradu čupahu, i lica svoga ne zaklonih od pogleda ni od pljuvanja. Sjetite se kad je Pilat izveo Isusa pred narod, rekao je: evo čovjeka. To je poznato u slikarstvu Ecce Homo. Bog je dobrostiv i pravedan, on je pun sućuti, Bog naš, Gospodin čuva bezazlene, reče psalam 116. A mi smo pjevali otpjev o ljubavi tvojoj, Gospodine, pjevaću do vijeka. O toj ljubavi Božjoj lijepo se očitovao Jakov apostol: imati vjeru i djela. Obično mi kažemo, ja kažem, ja sam vjernik. A kaže Jakov apostol: dobro, ti si vjernik, ja ću tebi djelima pokazati da sam vjernik. Kako to? Pa sjetite se samo djela milosrđa: gladna nahraniti, žedna napojiti, bolesna pohoditi i tako dalje, da ne nabrajamo sve. Evo, kada dođe netko pa kaže: trebam to, a ti kažeš: ajde u miru Božjemu i tako dalje, i jednostavno gdje si, grijte se i sitite, a ne dadnete tome što mu je potrebno za tijelo. Jako apostol je napisao svoje poslanice kratko i jasno, kao katoličke poslanice, praktične za vjernike.
pokaži mi svoju vjeru bez djela, a ja ću tebi djelima pokazati svoju vjeru. Ovdje u odnosu na vas, braćo i sestre, ovdje u staru crku, u Knežici, mora se očitovati da ste vi sada u ovom trenutku i prije 6 stoljeća jednostavno pokazali, jer imate ovdje svoje drage pokojne, i niste nikada zanemarili, jer ono sam zadnji put isto rekao, gdje vidite da stari čovjek kašlje i dijete plače, ta kuća, to mjesto, taj grad ima blagoslov. Pa evo, kratko ću vam izreći kako učiniti radost nekome. Kako ćete učiniti radost nekom? Evo, kad sam došao, zaželjeti dobro jutro, dobar dan, hvaljen Isus i Marija, nekome se nasmiješiti, reći mu lijepu riječ, druge iznenaditi cvijećem. Vidite, ovdje je ukras na oltaru, grozdje, cviće, ne može biti ljepši aranžman. Ne zaboraviti nečiji rođendan. Dati nekome mali poklon, napisati neko pisamce, bez obzira na koji je kalendar. I male stvari vidjeti i hvaliti kod drugoga čovjeka. Obično mi znamo kuditi, napadati, vrijeđati, a to je vrlo nepovoljno i onda začas bude svađa. Zato evo, i male stvari valja kod drugoga vidjeti, prepoznati i pohvaliti. Kako priznati? Cijeniti jedinstvenost drugoga. Taj čovjek je takav i takav, vidjeti njegove dobre strane, hvaliti, reći mu uvijek hvala, reći riječ pohvale. Jelo je bilo odlično, osobito vi kad domaćice kuhate, nekad i ovi naši dragi muževi i mladići koji su kuhari, pohvaliti jelo, pa neka ne bude ni slano ni ovako, ali pohvaliti ga kakav jest, reći mu što mu čini dobro, prihvatiti pogreške i slabosti da se drugi put popravi, bude bolje, cijeniti životvorno iskustvo drugih ljudi. Evo, zato sam ja i vas pohvalio kako je kroz ovih 6 stoljeća ovo mjesto, Knežica, kakvi ste vi. Dakle, hrabriti, otvoriti neki put, drugome reći, što? Volim te. Dati mu novu šansu, dati dobar savjet, pokazati vlastita iskustva, srdačan stisak ruke. Ja sam imao jedne mlade u Rijeci, to su framaši, i vi imate ovdje framu, i sad kad bi oni dali ruku, onda bi ono mlahavo dali ruku. I ove moje na Krnjevu, ja sam ih isto tako, kako su ovi pozdravljali, dao tako lagano ruku. Oni kažu, pa Frodrago, tako se ne daje ruka, ali mi kapucini sa dolje žabice tako pozdravljamo. To je bilo smih, Dakle, ono, dadnete lagano ruku. Dakle, dati mu novu šansu, dati dobar savjet, pokazati vlastita iskustva, srdačan stisak ruke, žalosno me, pokazati da uvijek postoji neki novi početak i suosjećati sa drugim. Imati strpljenja, drugoga slušati. Najgore je kad vas niko ne sluša, a kad vi drugoga slušate, to je onda nešto najljepše. Drugoga podnositi, muž, žena, svađaju se zato što ne zna jedno drugo slušati i ne zna jedno drugo podnositi. Evo, baš je bilo u nedjelju zanimljivo, neka draga osoba, pa kaže, ko ste baš morali to propovijedati? A ja kažem, tu piše, ne mogu ja drugačije kad ne piše, ja to čitam što piše. Mladima je dati prostora i vremena za odrastanje. Na dječja pitanja, dijete vas pita puno puta, 100 puta, pa možda i istu stvar odgovoriti, ali odgovoriti. Znati čekati na željeno okretanje drugoga prema nama. Ono je zanimljivo kako ljudi voze u kružnom toku. U Rijeci kad je bilo prvi put kružni tok, imali su 3 trake. Onda čovjek, mjesto da skrene desno i vozi tamo gdje treba skrenuti, opet skrene desno, on je vozio odmah lijevo i skrenuo tamo gdje treba skrenuti. I onda su to novinari donijeli kako ljudi voze u kružnom toku. Ne znaju se ponašati. Dakle, imaju neka pravila ljudska koja vi jednostavno to, kad jednostavno prihvatite, ona su jednostavna, a kad ih kompliciraju ljudi, onda su teška.
Dakle, znati čekati na željeno okretanje drugoga prema nama, bračnom drugu dati da se razvije, pustiti da stari pričaju i 10 puta isto. E sad, kako razumjeti, reći drugima da, suosjećati u njegovoj nevolji, ne iskorištavati ga, ne žaliti se ako je netko nešto predvidio ili previdio. Njegovu obazrivost ne tumačiti kao odbacivanje, žestoku riječ ne gledati kao uvredu. Jer kad neko nešto vam kaže, sad se vi uvrijedite, nikad neće doći do mira. Uvijek neko mora malo popustiti i onda povučete konop i ona strana pobjedi koja je jača. Ali to ne znači da ne možete se poslije pozdraviti, čestitati i reći hvala, vi ste bili bolji. Mi to teško možemo. Dakle, žestoku riječ ne gledati kao uvredu, šutjeti s nekima tko trpi, vrata lagano zatvarati, obično na prstima ući po kući i kad drugi spavaju, ne probuditi ga, nekome dati prednost, nekome pročitati, ako ne vidi čitati, druge gledati srcem. E sad imamo kako nadvladati samoću. Prići drugome, nekoga posjetiti, pozvati ga na kavu. Ovo na kavu ne mora biti piti kavu, ali može čaša razgovora, popričati, razgovarati se, poticati bolesnoga, da mu bolesti nije teško. Sakato ga s ljubavlju susretati. Ja kad vidim nekog ko hoda sa štakama, jer ja sam bio godinu dana sa štakama, uvijek te ljude gledam sa posebnom pažnjom i ljubavlju. I pitam kako je onda njima drago, pa onda oni pričaju svoje bolesti, ja njima o svoje i tako dalje. Darovati uho onome koji izdvaja, slomljenome ponuditi novi početak, nekoga jednostavno nazvati, ponuditi otvorenu kuću. Evo sad ima studenata, pa se može imati tih praznih prostora i iznajmiti za džabe. A neće niko za džabe, svi čekaju da malo nešto zarade. E, i ovo najvažnije pitanje, oprostiti. Prihvatiti ozbiljno priznanje nepravde, pa i onda kad je teško, učiniti prvi korak ka pomirenju, znati se ispričati, ne pamtiti zlo za zlo, započeti zajedno iz početka, ne pamtiti dugo male ubode, ne sustezati se, dakle oprostiti uvijek. Koliko čovjek čovjeku da oprosti? 7 puta 7. Kaže Isus, ne 7 puta 7, nego 70 puta 7, a to znači uvijek. 77 puta 7. Dakle, riješenu krivnju ponovno ne zagrijavati. Ako to neko uvrijedio, oprostio se, nema više se vraćati na staro. Pozdraviti onoga koji nas je povrijedio, prihvatiti ispriku, drugome reći svoje povrijeđene osjećaje. Bilo mi je teško, ali eto, to je tako. I vraćamo se ka evanđelju. Petar je Isusa jednostavno poticao, gospodine, daleko od tebe da ti ideš u smrt. Isus ga je prekorio, nosi se od mene Sotono, a to u izraelskom načinu razmišljenja znači protivniče. Ne đavle, nego protivniče. Ipak taj Petar je znao onu svoju brzinu, brzopletost, nadoknaditi, pa je bio i u najtežim trenucima uz Isusa i gorko je plakao, pa evo taj njegov plač je ostao do dana današnjega. Na čelu crkve stoji Petar, evo Benedikt XVI, koji pohađa tamo gdje imamo jedinoga kršćane na vlasti, gdje se različite struje sastaju. Benedikt XVI, evo te ljude miri i daje šansu Isus da bude, kao što i mi svi imamo, pružite mir jednim drugima, taj mir neka braćo i sestre bude s nama. I tko hoće život svoj spasiti, da nam bude samo dobro, izgubit će ga, a tko izgubi život svoj poradi mene i evanđelja, spasit će ga. Evo tako, braćo i sestre, ova riječ nas potiče da vjera bez djela je mrtva, a vjera s djelima je živa. Vjerujem jednoga Boga, Oca svemogućega, svega vidljivoga i nevidljivoga, i jednoga gospodina Isusa Krista, jedinog rođenoga Sina Božjega, rođenog od Oca prije svih vjekova,
svjetla, pravoga Boga do pravoga Boga, rođena, nestvorena, istovitna s Ocem, po kome je sve stvoreno, koji je radi nas ljudi, radi našega spasenja, sišao s nebesa i udjelovio se po Duhu Svetom, kod Marije Djevice i postao čovjekom, raspet također za nas, pod Poncijom Pilatom, mučenim pokopan i uskrsnuo treći dan po Svetom Pismu, i uzašao na nebo sjedi s desne Ocu, i opet će doći u slavi suditi žive i mrtve, i njegovu kraljestvu neće biti kraja, i Duha Svetoga Gospodina i Životvorca, koji izlazi od Oca i Sina, koji se s Ocem i Sinom skupa časti i zajedno slavi, koji je govorio po prorocima i jednu svetu katoličku i apostolsku crkvu, ispovjedam jedno krštenje za oproštenje grijeha, iščekujem uskrsnuće mrtvi i život budućega vijeka. Amen. Braćo i sestre, priznavajući pred Ocem Nebeskim svoju slabost i nedostojnost i želeći obnoviti snagu vjere, izrecimo mu svoje molitve. Za crkvu u svijetu okrijepje snagom Duha Svetoga da ustrajno kročeći putem spasenja bude snažan glas o Kristu, spasitelju svakog čovjeka. Molimo te. Gospodine, usliši nas. Za pastire crkve, čuvaj ih u mudrosti evanđelja, pomozi im graditi radost istinskog zajedništva u Tvojoj crkvi i daj da vjerno i cjelovito navještaju Tvoje spasenje svim ljudima. Molimo Te. Gospodine, usliši nas. Za nas ovdje sabrane, pomozi nam prepoznati Kristov put u nasljedovanju Njegova križa i u poslušnosti Tvojoj riječi. Molimo Te. Gospodine, usliši nas. Ne dopusti, Gospodine, da nas teškoće života i iskušenja zla udali od Tebe. Obnovi u nama duh istinskog učeništva koje se prepoznaje u slušanju i vjernom nasljedovanju Kristova puta. Molimo Te. Gospodine, usliši nas. Za naše pokojnike, obraduj im darom zajedništva s Tobom u nebeskoj slavi. Molimo Te. Gospodine, usliši nas. Primi i usliši svemogući Bože naše molitve, prati nas uvijek svojim duhom i pomozi da u životnim križevima prepoznamo put nasljedovanja Tvoga Sina koji živi i kraljuje Bog posve vijeke vjekova. Amen. Braćo i sestre, da ova naša žrtva bude ugodna Bogu Ocu svemogućemu. Primi, Gospodine, žrtvu iz svojih ruku
Gospodine, usliši nam prošnje i primi darove što svaki od nas prikazuje tebi na čast, nek bude na spasenje svima po Kristu, Gospodinu našemu. Amen. Gospodi s vama. Gore srca. Pravo je spasonosno, da vas da i svakdje zahvaljujemo tebi. Gospodine sveti oče, svemogući vječni Bože, po Kristu našem Gospodinu, i samilosti prema ljudskoj bjedi, On se rodio od djevice, trpljenjem na križu izbavio nas od vječne smrti, uskrsnućem od mrtvih darovao nam vječni život. Istoga s anđelima i arkanđelima, s prijestoljima i gospodstvima, i sa svo nebeskom vojskom jesmo Tvoje slave pjevamo bez prestanka. Gospodine, izvore svake svetosti, Tebe zato molimo rosom duha svoga posveti ove darove, da nam postanu tijelo i krv Gospodina našega Isusa Krista. Kad se dragovoljno predao na muku, on uze kruh, Tebi zahvali, razlomi, dade učenicima svojim govoreći, uzmite i jedite od ovoga svi, ovo je moje tijelo koje će se za vas predati. Isto tako, pošto večeraše uze kaleš, ponovno ti zahvali dade učenicima svojim govoreći, uzmite i pijte iz njega svi, ovo je kaleš moje krvi, novoga i vječnoga saveza, koja će proliti za vas i za sve ljude na otpuštenje grijeha. Ovo činite meni na spomen. Tajna vjere. Tvoje smrće sajmo, Tvoje slavni dolazak iščekujemo.
slaveći dakle spomen smrti i uskrsnuća Tvoga Sina, prinosimo Ti, Gospodine, kruh života i kale spasenja i zahvaljujemo Ti što si nas pozvao da stojimo pred Tobom i Tebi služimo. Smjerno Te molimo da nas, pričesnike tijela i krvi Kristove, Duh Sveti sabere u jedno. Spomeni se, Gospodine, crkve svoje širom svijeta, usavrši u ljubavi, zajedno sa papom našim Benediktom, biskupom našim Matom, sveukupnim svećenstvom i narodom što se ga sebi stekao. Spomeni se i naše braće i sestara koji slušaju u nadu skrsnuća i svi koji preminuše u Tvom smilovanju, privedi i svjetlu svoga lica. Molimo Te, smiluj se svima nama, da zavrimo biti sudionici vječnog života s blaženom Bogorodicom Djevicom Marijom, s blaženim apostolima, sa svetim Kuzmom i Damjanom i svima svetima koji su živjeli u Tvojoj ljubavi, da Te hvalimo i slavimo po Isusu Kristu, Tvome Sinu. Po Kristu i s Kristom i u Kristu, Tebi Bogu Ocu svemogućem jedinstvu Duha Svetoga, svaka čast i slava u sve vijeke vjekova. Spasonosnim zapovjedima potaknuti i božanskim naukom poučeni, usuđujemo se govoriti: Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se, ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svakdanji daj nam danas i opusti nam duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napas, nego izbavi nas od zla. Izbavi nas, molimo, Gospodine, od svih zala, da milostivo mir u naše dane, da s pomoću Tvoga milosrđa budemo svakda i slobodni od grijeha i sigurni od sviju nereda, čekajući blaženu nadu, dolazak Spasitelja našega Isusa Krista. Gospodine Isuse Kriste, Ti si rekao svojim apostolima: mirom ostavlja, mirom svoj daje. Molimo, ne gledaj naše grijehe, nego vjeru svoje crkve, daruje mir i jedinstvo kako je volja Tvoja, koji živiš i kraljuješ u vijeke vjekova. Amen. Mir Gospodnji bio vazda s vama. Taj mir pružite jedni drugima. Yeah.
Tajnca Božije gevoro kod uzima grijehe svijeta, blago svima koji su pozvani na gozbu Jagančevu. Gospodine, nisam dostojan da uđeš potro moj, nego samo reci riječ i ozdraviše duša moja. Pomolimo se. Gospodine, neka nam ova pričest pronikne duh i tijelo, da u nama ne prevagne tjelesna sklonost, nego djelovanje Tvoje moći, po Kristu Gospodinu našemu. Amen.
Kroz ovaj tjedan 21. u petak je Sveti Matej apostol. Važna obavijest je za početak vjeronauka. U subotu 22. rujna u 10 sati upis je djece za prvu pričest. Prvopričesnika, pa tko ima od vas ovdje treći razred, već kako to ide, vi znate po redu. Neka dođe u subotu, upis je i prvi put susret i onda ćete znati točno kad je vjeronauk. U 11 sati je upis oni koji su za krizmu. Također, ako ima netko ko nije odrastao, veliki čovjek ili djevojka, žena, kršten, to se zove priprema za krštenje, katekumenat, pa tko želi neka dođe se prijaviti i onda ćemo tim kandidatima, pripravnicima za krštenje imati posebno pouku, jer tada će oni odjedan put primiti krštenje, pričest i krizmu, katekumenu. Iduće nedjelje u 11 sati je Sveta misa i zaziv Duha Svetoga za početak školske godine. Pozivamo sve roditelje i djecu i članove obitelji da dođu na ovu misu zaziv Duha Svetoga početak vjeronaučne godine. Ovo sve sada što pričam i što čujete možete slušati pomoću web stranice na internetu. Jednostavna je adresa rožat.org. Dakle, rožat.org ili napišite župa Rožat, valjda će vam se otvoriti na Google stranica to. Zatim u subotu u 10 sati tradicionalno sveta misa za poginule pripadnike Hrvatske ratne mornarice, tako piše HRM ovdje. Sveta misa je u Komolcu u nedlju u 9:30 sati, ili to tako je? Dakle, to sam sve dobro pročitao. Dakle, u subotu u 10 sati je, bit će kod nas to u Rožatu, jel? Vi znate koji je to. Ovdje Ozon je napisao, to se podrazumio. Znači, u 10 sati tradicionalna sveta misa za poginule pripadnike Hrvatske ratne mornarice. Evo, to bi bilo sve za početak, pa ovaj početak uvijek težak ovaj ko dođe prvi puta. Hvala vam lijepo, lijepo ste to uredili, pjevali gore, pjevači i svi ste bili dobri. Imate dakle vjere i dijelo. Dakle, Jakov apostol to je rekao lijepo, pokazat ću vam svojim dijelima vjeru, a vi meni vjeru pokažete bez dijela. Okay. Dobro, lijepi blagoslov. Gospodin s vama i duhom tvojim, blagoslovio vas mogući Bog, Otac i Sin i Duh Sveti. Amen.